Na Rujevici niče nova zgrada autokluba Rijeka. Dovršetkom novog objekta klub se seli s Preluka na ovu lokaciju. U temelje novog tehničko-servisnog centra položena je vremenska kapsula. Vremenska kapsula simbol je povezanosti prošlosti, sadašnjosti i budućnosti našeg kluba, kazao je tajnik autokluba Mile Perić. Kroz predmete koje smo pažljivo odabrali, želimo budućim generacijama prenijeti duh ovog vremena, vrijednosti koje nas povezuju i viziju o napretku koji je uvijek bio u srcu našeg djelovanja. Podsjetnik koji će budućim generacijama ispričati povijest. Da vide šta smo radili, kako smo radili, očekujući da će i oni raditi na istim poslovima, sa istim entuzijazmom kao što radimo i mi sada. Svečan je to i važan trenutak u povijesti autokluba Rijeka, koji danas broji 17.000 članova i u svojih gotovo 80 godina postojanja uspješno djeluje na području sigurnosti prometa i automotosporta. Nova će lokacija omogućiti učinkovitiju uslugu i bolju prometnu povezanost. Evo, ovo je bilo jedno od jedini, možemo reći, dobrih lokacija koja će zadovoljiti sve naše potrebe u budućnosti za pružanjem usluga svim našim članovima. Teren je jako veliki, tako da će i sadržaj koji ćemo mi moći pružiti našim članovima, vozačima ovdje, od tehničkih pregleda, od učlanjivanja u autoklub do servisnih usluga. Zadaća je vlade i ministarstva svu infrastrukturu podizati na jednu višu razinu, obnavljajući je i gradeći, kazao je resorni ministar Butković. To je smisao vlade i naravno da sam kao ministar ponosan na sve ono što smo napravili, ali zajedno smo partneri sa autoklubom Rijeka i na zajedničkom smo putu jer mi gradimo i tu infrastrukturu, ali ono što je bitno je ta nadgradnja. To je tehnička ispravnost vozila, to je edukacija vozača. Veselim se svim projektima koje ostvarujemo ovdje u Rijeci i u Primorsko-goranskoj županiji, ali i cijeloj Hrvatskoj, zaključio je Butković. Rijeka će uskoro dobiti autoklub s najljepšim pogledom na svijetu, kazao je riječki gradonačelnik. Zahvaljujem se naravno vodstvu autokluba ovdje u Rijeci koji je uspio i smogao snage da izgura preseljenje sa lokacije na Preluku na ovu novu lokaciju ovdje na Rujevici koja će zasigurno svim članovima, svim vozačima bit će jako puno sadržaja na usluzi. Vjerojatno će to rezultirati porastom članstva. Novi dom autokluba Rijeka otvorit će svoja vrata na Rujevici za godinu dana.